Kroz jedinicu za intenzivnu njegu pacijenata oboljelih od COVID-a u bolnici u Doboju za mjesec dana rada prošlo je više od 60 pacijenata o kojima brine mladi tim ljudi. Procenat smrtnosti ne odudara od ostalih centara u Srpskoj. Ovdje dolaze životno ugroženi pacijenti iz cijele Dobojske regije, a 14 kreveta koliko je na raspolaganju uvijek su puni. Pravila nema. Na intenzivnoj mogu da završe i stariji i mlađi pacijenti, i bolesni i zdravi, pozitivni na virus korona. Jedan pacijent je bio 47-godišnji intubiran, kojeg smo uspjeli da skinemo sa aparata i koji je malo pribažbio na kontroli, koji je dobrog opštih stanja, dobro se osjeća i nema nikakvih promjena u plućima. A nažalost imali smo i drugu krajnost. Momka koji je 93. godište, koji je imao 27 godina i koji je nažalost preminuo. 7 ljekara i 13 medicinskih sestara i tehničara, uglavnom mladih ljudi, danonoćno brinu o nepokretnim i za aparate prikovanim pacijentima. Svi oni tu su dobrovoljno posvećeni poslu od koga život zavisi. Ovdje poslove ne dijele, već svi rade sve. Nema veze da li je to doktorski posao, ja ako sam u dijelu, naravno s konsultaciju sa doktorom oko tog pacijenta završim što treba, isto tako i doktori naš medicinski posao završavaju. Imamo kod kuće malu djecu, moramo da vršimo i svoje porodične obaveze, ovdje je mali broj zaposlenih, tako da smo faktički dežurni svaki treći dan, nosimo se kako moramo. I psihički i fizički je teško, ali sada je tako, situacija je vanredna u cijeloj zemlji. I mnogi od njih imali su koronu. Težak put od obostrane upale pluća do oporavka prošao je i doktor Ćelić. Svojim iskustvom hrabri preplašene pacijente. Bilo je pitanje da li ću završiti na respiratoru ili ne. I evo me sad sjedim s vama pomažem. Živ sam, zdrav sam, funkcionišem normalno. I to njima nekako ulije povjerenje i snagu da će da ozdrave i oni. Jedinica intenzivnog liječenja od COVID-a počela je sa radom krajem oktobra. Do sada ovdje je liječeno više od 60 životno ugroženih pacijenata.